baš takav karakter, jer da je Jack, onda bi dao ostavku na mjesto predsjednika države i išao na izbore. Pa kako bude, bude. A ovako ipak igra sa figom u džepu, drži rezervni položaj gore na Pantovčaku i ne bih ja rekao da je baš njemu Hrvatska na prvom mjestu. Ipak je njegova pozicija na prvom mjestu. Mislim da je s njim pokazao da ipak kalkulira i što nije dobro. A on kao predsjednik države, realno gledajući, ne može se svrstavati posebice u doba kampanje na jednu ili na drugu stranu. Neka da ostavku pa nek slobodno ide na onu stranu na kojoj misli, kojoj pripada. Možete li zamisliti da surađujete nakon izbora sa premijerom Zoranom Milanovićem? Rečem ovako, znači mi smo svoje ciljeve i politike naveli. Znači, tko je u ovom trenutku voljan staviti i poslati vojsku na granice vezano za migrante, razgovarati o postavljanju ograda vezano na granice, tko je u ovom trenutku voljan demografsko obnoviti Hrvatsku, uvesti dječji doplatak za svu djecu, uvesti institut majke odgajateljice za svu djecu, ne samo, to je za svu djecu na razini cijele države, za majke sa troje i više djece, tko je voljan, znači, se istinski boriti protiv korupcije, možemo sjesti razgovarati, šta će biti nakon izbora, evo, vidjet ćemo, ali mi od svojih politika, zaštite obitelji i slično, nećemo stupiti ni milimetra, pa i po cijenu, ako treba biti oporba, bolje biti časna oporba nego pod bilo koju cijenu ići u vlast. Znači, ako postoji premijerski kandidat koji bi podržao te vaše politike, svejedno vam je u to Milanović ili Plenković? Ja u ovom trenutku razliku među Milanovića i Plenkovića ne vidim. Znači, mogli bi se bez problema zamijeniti. Mogao bi jedan biti na čelu ispred SDP-a, drugi na čelu HDZ-a. Neke velike razlike između njih u provođenju globalnih politika nema. Tako je.